koristi za mijenjanje svijeta. Dobro obrazovani um uvijek će imati više pitanja nego odgovora. Učitelji pomažu pronaći snagu, obrisati suce i pobijediti demone i nadvladati strahove. Dobro obrazovanje može promijeniti svakoga. Dobar učitelj može promijeniti sve. Učitelji koji vole poučavanje, poučavaju djecu voljeti učenje. Svako je dijete darovito, samo svoj omot skidaju u različito vrijeme. Utjecaj dobrog učitelja nikad se ne može izbrisati. Uvijek radim ono što ne mogu, kako bih naučio kako se to radi. Nikada nemojte prestati učiti, nikada nemojte prestati raditi. Potrebno je veliko srce kako bi se oblikovali mali. Znanje je moguće.